Pozdrav ljudi, ja sam Zoran i dobrodošli u još jednu epizodu Kompasa. U današnjem videu ćemo pričati o tome kako naučiti psa da sjedne. To je nekakva najčešća i najosnovnija vježba koju svi uvijek žele savladati sa svojim psom, pa uživajte u nastavku videa. Kao što smo već rekli u uvodu, danas ćemo pričati o tome kako naučiti psa da sjedne. Pokušat ću vam to objasniti da bude najjednostavnije, sa što manje kompliciranja i gledat ćemo da to bude nekakva pravilna forma koja bi trebala biti. Kad kažem pravilna forma, potom podrazumijevam znači da vam pas nakon zapovjedi sjedi s vaše lijeve strane uz lijevu nogu. To je nekakva pravilna forma po radnoj kinologiji i tog ćemo se držati. Vi naravno možete to prilagoditi sebi i svojim potrebama. Ono što ću vas zamoliti da prije početka treninga pogledate video osnove rada sa psom, da bi i ovaj trening kao i svi koji ćemo prikazivati i koji ćete vi raditi sa svojim psom bio što uspješniji, da bi što bolje iskoristili to vrijeme koje ste odlučili posvetiti svom psu. Bez obzira što sam to rekao u tom videu, to ću naglasiti na početku svakog treninga, znači i ovaj trening i ovo učenje, znači psa sjedi ćemo raditi da je pas na povodniku, jer učenje bez povodnika nije učenje. Za početak ćemo staviti psa na povodac, prije tog smo obavili sve što trebamo i možemo krenuti u trening. Povodac će nam biti u desnoj ruci ako ćete za nagradu koristiti hranu, ćete odmah staviti nekakav komadić hrane, nekakvu nagradu šta ste se već priredili, a lijeva ruka nam treba biti slobodna. Lijeva ruka nam treba biti slobodna iz razloga što ćemo sa lijevom rukom naređivati psa. Naredit ćemo psa da sjedne. Sama vježba nije uopće komplicirana, znači krenit ćete sa psom na povodniku, u glavi ćete se skoncentrirati kad želite reći sjedi, kad kažete sjedi, u tom trenutku na slovo S kad krećete reći sjedi, lijeva ruka vam mora biti kod korijena repa psa i dok ste izgovorili sjedi do kraja, tu ruku ćete spustiti, s desnom rukom ćete malo povući gore povodnik i čim je pas sjeo, odmah ćete iz te desne ruke gdje vam je klopa ispustiti nagradu psu. To je čitava mudrost te vježbe sjedi. Lijeva ruka nam je jako bitna i naređujemo psa iz razloga zato što smo sigurni da će nam pas sjest ravno, da će nam sjest brzo i ono što nam je najbitnije od svega, da će pravilno odraditi tu vježbu i da će odraditi na prvu zapovjed. Jer kad ne bi koristili tu lijevu ruku kod učenja psa i mi kažemo psu sjedi, on ne sjedne iz prve, on ne zna šta još znači sjedi, znači moramo mu pokazati. I možda će on iz 4., 5., 6. ako se koristite samo hranom i sjest, ali šta se onda događa? Pošto psi zaključuju iz nekakvih svojih iskustava, on je sjeo na 5., vi ste ga nagradili na 5. kad je dao hranu i to da kad ponovite 2, 3, 4 puta pas će to prihvatiti i on će jednostavno razmišljati na taj način, aha, smijem na 5. sjesti i svejedno ću dobiti klopu i počet će nam sjedati na 5. A mi to ne želimo, mi želimo da pas radi na prvu zapovjed. Zato je ta lijeva ruka toliko bitna i zato je bitno to naređivanje psa. Kad trenirate, uvijek naređujte psa. Ono što smo već pričali i u osnovama rada, znači sigurno ćete nekakvih 100 puta morati to ponoviti da bi pas počeo povezivati taj pokret koji mi tražimo od njega da napravi sa time da će dobiti nagradu. Svaki put naređujte psa. Možete vi s vremena na vrijeme si istestirati i pokušati psu reći sjedi bez nekakvog utjecaja sa rukom pa ćete vidjeti. Znači ako pas sjeda ok, ali svejedno treninge radite sa naređivanjem. U slučaju kad testirate to da vam pas ne sjedne na prvu, znači drugi put kad mu govorite sjedi, znači krenuli ste, rekli ste sjedi, on nije sjeo, znači drugi put onda uključite ruku, malo glasnije recite sjedi, naredite psa i onda ga nagradite. Nikako nemojte nagrađivati psa ako nije sjeo ili ako nije odradio to kako bi trebalo da zadovolji formu. Nemojte upasti u nikakvu zamku da krenete forsirati psa, znači za vježbu sjedi je dovoljno 2-3 minute dnevno, 2-3 puta tjedno i to da napravite između nekakve pauze. Znači radit ćete sa psom da sjedne 2-3 puta pa ćete napraviti nekakvu pauzu, malo se poigrati s njim, možete opet napraviti 2-3 puta i to je sasvim dovoljno, pas će vam to početi prihvaćati. I nemojte zaboraviti, znači trening uvijek treba završiti pozitivno. Nakon što savladate to nekakvo osnovno sjedi, kasnije u nekakvim sljedećim videima možemo pokazati još nekakve malo naprednije verzije tog sjedi, tipa znači bez povodnika da vam pas sjeda kad vam hoda uz nogu ili da pokažemo na koji način naučiti psa da ostane sjediti a da se vi možete udaljiti od njega i vratiti se bez da se on makne, ali to je za nekakve druge videe, jer to su malo kompleksnije teme. Ono što je bitno znači da se posvetite ovoj vježbi, da ju izvodite što pravilnije u što pravilnijoj formi, jer to je osnova svega za dalje.
Nadam se da vam je ovo bilo poučno, da ste nešto naučili. Nemojte zaboraviti završiti trening sa nekakvom igrom sa psom i kliknite subscribe, udarite like i vidimo se u nekom od sljedećih puta.